Hrvatski birači u Bosni i Hercegovini u nedjelju će glasovati na već spomenutim izborima za Europski parlament. Ovogodišnji izbori imaju veliki značaj jer političke odluke koje se donose u Europskom parlamentu utječu na smjer kojim će se Europa kretati, dok za Bosnu i Hercegovinu izbori dolaze u trenutku kada je pitanje proširenja Europske unije na Zapadni Balkan dobilo novi zamah, posebno nakon nedavnog zelenog svjetla za otvaranje pristupnih pregovora. Iako se na prvi pogled mogu učiniti najmanje važni, svejedno su izbori za Europski parlament za Hrvate u Bosni i Hercegovini jedni od onih koji značajno mogu utjecati na modeliranje njihova položaja u zemlji, s obzirom na to da bi kretanje prema Europskoj uniji trebalo donijeti brojna iskušenja, ali i ustavne te izborne reforme. Mislim da smo u proteklih nekoliko godina zaista sa različitih pozicija koje smo zauzimali uvijek bili vrlo konzistentni i nastojali našim aktivnostima unaprijediti odnose između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, rješavati otvorena pitanja i otvarati vrata Bosni i Hercegovini za bržu institucionalnu integraciju u članstvo Europske unije. Ono što je ključno u Bosni i Hercegovini, na što još uvijek upozoravam, ja kao već 7 godina sam u Europskom parlamentu, a to je internacionalizacija hrvatskog pitanja u Bosni i Hercegovini, gdje su Hrvati izgubili svoj glas u vanjskoj politici, gdje nemamo legitimno izabranog hrvatskog člana predsjedništva, imamo desetkovanu diplomaciju i apsolutno jedan negativan utjecaj u diplomaciji koji ide na štetu Hrvata i apsolutno ide protiv Dejtonsko-Pariškog mirovnog sporazuma. Birači mogu glasati samo jedan put i samo za jednu listu kandidata. Birač na glasačkom listiću može označiti jednoga kandidata koji ima prednost pred ostalima na listi za koju je glasao, odnosno preferirani glas. Idemo pozvati sve one koji slično vide našu budućnost, koji razmišljaju slične politike, posebno mlade ljude. To je nedjelja, nek prošetaju u Mostaru do našeg sveučilišta, na drugim lokacijama tamo gdje je sve organizirano glasovanje i da pokažemo da jesmo dio Europe i da želimo da naše glase čuje unutar Europskog parlamenta i svim institucijama Europe. Znači, poziv svima onima koji na sličan način razmišljaju budućnost, izađite na izbore, 10 ili 15 minuta vašeg vremena može značiti jako puno za sve nas u Bosni i Hercegovini. Ono što je važno za Bosnu i Hercegovinu jeste da ovi izbori dolaze u trenutku kada je pitanje proširenja Europske unije na Zapadni Balkan dobilo novi zamah, posebno nakon nedavnog zelenog svjetla za početak pregovora o pristupanju Europskoj uniji. Ono što Europa može raditi je gurati ovu priču s proširenjem maksimalno i na taj način lagano tjerati one koji ne žele to da raditi, da zapravo počnu shvatiti nekakve europske standarde. Jer više transparentnosti, više demokracije, manje korupcije, dakle to je sve nešto što odgovara nekakvim normalnim ljudima, a manje odgovara kriminalcima, ekstremistima i onoj dubokoj državi koja nažalost postoji u Sarajevu, tim paraobavještajnim strukturama koje tamo zapravo drmaju već praktički 30 godina. Novi saziv Europskog parlamenta imaće 720 zastupnika umjesto dosadašnjih 705. Minimalan broj zastupnika po zemlji je 6, što vrijedi za najmanje europske zemlje poput Malte, Cipra i Luksemburga, dok Njemačka ima najveći broj, 96 zastupnika. Hrvatska će zadržati svojih 12 eurozastupnika.